Postoji jedna riječ u portugalskom jeziku koja je nastala iz jedne jedine biblijske parabole. Prije 13. stoljeća nije značila ništa od onoga što znači danas. Bila je mjerna jedinica za težinu, otprilike 30 kg srebra u ekonomiji drevnog svijeta. Nakon što je ta parabola stoljećima čitana na pravi ili na pogrešan način, riječ je promijenila značenje. Postala je osobni dar, sposobnost, vještina. Ono što imamo po prirodi, od rođenja. I danas, kada netko kaže iskoristi svoje talente, osoba ni ne zna da ponavlja rečenicu koja je rođena unutar Isusove propovjedi. Samo što postoji jedan problem. Parabola ne govori o osobnoj sposobnosti. Ne govori o urođenom daru. Ne govori o tvojoj umjetničkoj žici ili o tvom dobrom smislu za poslove. Govori o nečemu drugom, mnogo neugodnijem. I središnje upozorenje, ono koje završava plačem i škrgutom zuba, gotovo nitko ne razumije kako treba. Danas ćemo raščlaniti parabolu o talentima, gdje se ona nalazi u evanđelju, što znači ta izvorna riječ na grčkom, koliko je zapravo vrijedio taj novac i koje je ugrađeno upozorenje koje moralizirajuće čitanje nedjeljne propovjedi obično izostavlja. Idemo na scenu. Parabola o talentima nalazi se u Mateju 25. poglavlju, recima od 14. do 30. I njezino mjesto unutar evanđelja je vrlo važno. Nije izolirana. Dio je onoga što se naziva govor na Maslinskoj gori, koji zauzima cijela 24. i 25. poglavlje. Taj se govor prema predaji dogodio u utorak Velikog tjedna, 3 dana prije križa. Isus sjedi na gori s koje se pruža pogled na hram. Učenici dolaze želeći znati kada će se dogoditi kraj, koji će biti znak. I od tog trenutka kroz cijela 2 poglavlja Isus odgovara. U Mateju 25 konkretno, on iznosi 3 parabole u nizu, tvoreći triptih. Prvo, 10 djevica u recima od 1. do 13. Ona o onima koje čekaju zaručnika sa svjetiljkama, 5 razboritih, 5 nerazumnih. Zatim, talenti u recima od 14. do 30. I odmah nakon toga, sud o ovcama i jarcima u recima od 31. do 46. 3 scene koje slojevito odgovaraju na isto pitanje učenika iz Mateja 24, 3. redak. Koji će biti znak tvoga dolaska? I odgovor stiže u 3 vremena. Djevice uče čekati. Talenti uče što činiti tijekom čekanja. Ovce i jarci pokazuju kakav će biti sud na kraju. Čekati, raditi, biti suđen. Naša parabola nalazi se u sredini. Ona je parabola o tome što činiti dok se Gospodin ne vrati. I upravo zato njezino upozorenje toliko boli. Jer ne radi se o tome znaš li ispravno učenje. Radi se o tome što činiš s onim što si primio. U vremenu između jednog i drugog dolaska. Postoji još jedna stvar iz konteksta koja pomaže. Neposredno prije ovog triptiha, u Mateju 24, recima od 45. do 51. Isus je već ispričao parabolu o dvojici slugu. Jednom vjernom i razboritom koji se brine za kuću dok gospodar kasni. Drugom zlom koji govori u srcu, moj gospodar oteže s dolaskom i počinje zlostavljati drugove. Gospodar tog zlog sluge vraća se u dan koji ovaj ne očekuje. Kazna je ista kao u završetku parabole o talentima. Plač i škrgut zuba. Drugim riječima, tema gospodareva kašnjenja već je bila obrađivana. Talenti to ne pokreću. Produbljuju. Sada, riječ. Na grčkom talanton. Dolazi iz svijeta drevne trgovine. Izvorno je označavala mjernu jedinicu za težinu, prije nego što je postala novčana jedinica. U bruto težini jedan talent iznosio je oko 30 do 36 kilograma. Nije to bio sitni novac, nego masa. Nisi mogao nositi talent u džepu. Bili su potrebni ljudi koji bi ga nosili. Kada je postao novčana jedinica, jedan talent srebra odgovarao je otprilike 6000 denara. To ti malo govori.
Ali ako se sjetiš da je denar bio dnevna plaća fizičkog radnika, račun postaje jasan. 6000 dana rada. Bez subota otprilike 20 godina plaće. Samo jedan talent. Dakle, kada gospodar iz parabole predaje prvom sluzi 5 talenata, on tamo polaže 100 godina plaće. Apsurdno visok iznos. Drugome 2 talenta, 40 godina plaće. Trećemu 1 talent, 20 godina. Čak i posljednji, onaj koji je primio najmanje, imao je bogatstvo u ruci. Nije bio sitniš. Nije bio manje važan test. Bilo je to izuzetno povjerenje i važno je to zadržati u glavi. Jer kada se čuje jedan, prijevod kao da sugerira da je primio malo. Nije primio. Primio je 20 godina plaće prosječnog radnika prvog stoljeća. Tu dolazi najzanimljiviji etimološki detalj povijesti ove riječi. Moderno značenje talenta kao osobnog dara, urođene sposobnosti, prirodne vještine, to se značenje u europskom rječniku pojavljuje tek oko 13. stoljeća. Prije toga, talent je bio samo teški novac. Promjena je došla upravo zbog ove parabole. Kada su srednjovjekovni propovjednici počeli koristiti tekst da bi govorili o duhovnim darovima ili o sposobnostima koje je Bog dao, metafora se kristalizirala. I u nekim jezicima toliko se primila da je zamijenila izvorno značenje. Riječ koja je bila novac postala je sposobnost, a parabola koja je govorila o novcu ostala je zapisana u glavi naroda, kao da govori o sposobnosti. Zašto je to važno? Jer je promijenilo način na koji većina nas čita parabolu. Odrasteš slušajući, iskoristi svoje talente za Boga i automatski čitaš tekst kao da je o tome da dobro iskoristiš ono što imaš po prirodi. Ali u izvorniku, u igri je bila druga stvar. Nije bio talent kao sposobnost, bio je talenton kao položeni kapital. Povjereno ulaganje, vrijedan resurs predan upravitelju. Talenti iz parabole nisu tvoje osobne kvalitete. To je nešto što ti je dano da upravljaš, a ne da posjeduješ. I ta razlika mijenja cijelo upozorenje. Idemo na samu priču. Gospodar jedne kuće odlučuje otputovati. Tekst ne kaže kamo, ne kaže na koliko vremena, kaže samo da odlazi. Prije polaska zove svoje sluge i raspoređuje dobra kuće, svakome prema vlastitoj sposobnosti. 5 talenata, 2 talenta, 1 talent. I odlazi. U Mateju 25, 15. retku izravno je. Jednom dade 5 talenata, drugome 2, trećemu 1, svakome prema vlastitoj sposobnosti i odmah ode. Postoji jedan povijesni detalj koji vrijedi spomenuti ovdje. U Evanđelju po Luki, 19. poglavlje, reci od 11. do 27. Isus iznosi vrlo sličnu parabolu o minama. Slična je, ali nije ista. Ali ima povijesnu pozadinu koju su slušatelji onoga vremena vjerojatno odmah prepoznavali. 4. godine prije Krista Arhelaj, sin Heroda, otišao je u Rim kod Augusta da mu potvrdi vladavinu nad Judejom. Delegacija od 50 Židova krenula je za njim, protiveći se. Govorili su da ne žele Arhelaja za kralja. Josip Flavije, židovski povjesničar koji je pisao u tom razdoblju, bilježi tu scenu s detaljima. I Isus je ispričao parabolu o minama blizu Jerihona, upravo ondje gdje je Arhelaj bio sagradio palaču. Svaki slušatelj onoga vremena točno je znao o čemu on govori. Zašto to spominjati ovdje? Jer je struktura ista. Moćni gospodar odlazi primiti vlast, ostavlja sluge s odgovornošću i kada se vrati traži račun. U Luki parabola čak ima rečenicu koje nema u Mateju, gdje građani govore ne želimo da ovaj kralj nad nama vlada. To pojačava političku pozadinu. Parabola o talentima kod Mateja sažetija je, usredotočena je samo na sluge, ne na delegaciju koja se protivi. Ali gospodar koji putuje da bi primio kraljevstvo i vraća se da bi sudio, ista je figura. I prva stvar koju ta slika prenosi jest da gospodar ima legitimno pravo tražiti račun.
Obrati pozornost na jednu stvar. Tekst kaže svakome prema vlastitoj sposobnosti. To je važno. Gospodar ne dijeli jednako. Dijeli prema onome što zna o svakom sluzi. Grčka riječ ovdje je dinamis, koja znači snaga, sposobnost, moć. Sluge ne primaju istu količinu i to nije nepravda. To je zato što gospodar zna tko što može podnijeti. Tko je bolji upravitelj prima više, tko je manji prima manje, ali svi primaju ono što stane u ruku. Nema načina da treći sluga kaže da je primio previše. Primio je točno ono što je odgovaralo njegovoj sposobnosti, iznos kojim se moglo upravljati 20 godina plaće, dan od nekoga tko mu je vjerovao. Gospodar odlazi i prva dvojica, prema tekstu, odmah su otišli trgovati. Odmah. Matej 25, 16. redak. Tada onaj koji je primio 5 talenata ode trgovati njima i zaradi drugih 5. Drugi, ista stvar, zaradio je druga 2. Obojica su udvostručili i tekst ne daje detalj o tome što su učinili. Ne kaže jesu li kupili tkaninu i prodali, jesu li posuđivali, jesu li ulagali u zemlju ili u robu. Kaže samo da su trgovali, bili aktivni i udvostručili ono što su primili. To je poanta. A treći, tekst je također izravan. Matej 25, 18. redak. Ali onaj koji je primio jedan otišavši, iskopa u zemlji i sakri novac svoga gospodara. Iskopao je u zemlji, sakrio. I ovdje parabola počinje postajati neobična. Jer u glavi oblikovanoj moralizirajućim čitanjem trećeg slugu se vidi kao lijenog, kao nekoga tko nije uložio trud. Ali u židovskom kontekstu prvog stoljeća ono što je on učinio nije bila lijenost. Bila je to pravno najkonzervativnija opcija. Postoji jedan detalj drevnog židovskog zakona koji uvelike pomaže razumjeti ovo. U Mišni, koja je zakonik rabinskih propisa sastavljen nedugo nakon Isusova vremena, postoji cijeli traktat o trgovini i polaganju dobara. I ondje rabinski zakon određuje sljedeće. Depozitar, to jest netko tko je primio novac od druge osobe na čuvanje, oslobođen je odgovornosti za krađu ako je zakopao novac u roku od 3 dana. Zakopavanje se smatralo najsigurnijom metodom. Tko je samo zavezao u krpu i nosio sa sobom, taj je bio odgovoran ako bi novac nestao. Treći sluga, time što je iskopao u zemlji i sakrio, pravno je izabrao najsigurniju opciju koja je postojala. Ponašao se kao uzoran upravitelj prema standardima tog vremena što se tiče čuvanja. I tu parabola postavlja prvu zamku. Jer ono što slijedi pokazuje da slijediti slovo zakona nije bilo dovoljno. Gospodar mu nije tražio da čuva, predao mu je da upravlja. To su različite stvari. Čuvati je pasivna radnja, upravljati je aktivna radnja. Treći sluga ispunio je pogrešnu radnju. Bio je pažljiv u krivoj pravnoj fronti i kada se gospodar vrati, otkriće veličinu te pogreške. Tekst preskače, ne kaže koliko je vremena prošlo. Matej 25, 19. redak, otvara se samo s rečenicom i nakon mnogo vremena dođe gospodar onih slugu i obračuna se s njima. Mnogo vremena poslije. To je jedan od ključeva cijelog govora na Maslinskoj gori. Isus uči učenike o kašnjenju. Sin čovječi će se vratiti, ali ne uskoro. I u tom razdoblju neki će se opustiti. Neki će misliti da, budući da gospodar kasni, može se opustiti. Sjećaš se da smo govorili o paraboli na kraju Mateja 24, o zlom sluzi koji je govorio u srcu, moj gospodar oteže s dolaskom. Ista struktura, isto upozorenje. Kašnjenje je teren na kojem se pokazuje karakter. Tko je sluga zaista pokazuje se u dugom čekanju, ne u kratkoj provjeri. I unutar tog dugog čekanja događa se sljedeća scena. Gospodar se vraća. Sluge se pozivaju jedan po jedan da polože račun. Prva dvojica govore prvi, treći govori posljednji. I upravo govor trećega, obrana koju iznosi pred gospodarom, otvorit će srce parabole
i otkriti upozorenje koje daje ime ovom videu. Obrana trećeg sluge nalazi se u Mateju 25, recimo 24. i 25. Vrijedi pročitati polako. On dolazi pred gospodara i kaže: Gospodaru, poznavao sam te kao tvrda čovjeka, koji žanješ gdje nisi sijao i skupljaš gdje nisi rasipao. I prestrašen, sakrio sam u zemlji tvoj talent. Evo ti tvoje. Obrati pozornost na poredak ideja. Prvo, optužba. Poznajem te. Tvrci, žanješ što nisi posijao. Skupljaš što nisi rasipao. Na grčkom, riječ koja se ovdje koristi za tvrd je skleros. To je isti korijen kao naša riječ skleroza. Znači, otvrdnuo, hrapav, strog. Nije neutralan pridjev nekoga tko je čvrst. Negativnog je naboja. Sluga govori gospodaru u lice da je gospodar nepravedan, da iskorištava rad drugih, da uzima neulažući. Zatim dolazi razlog koji daje za ono što je učinio. Prestrašen. Grčka riječ ovdje je fobeteis, od glagola fobeo, odakle dolazi naša riječ fobija. Nije zabrinut, nije puno poštovanja, nije oprezan. To je strah, veliki strah. Strah koji paralizira. Sluga priznaje bez okolišanja da je ono što je pokrenulo odluku bio strah od gospodara. Strah da pogriješi i bude kažnjen. Strah da izgubi i bude pozvan na odgovornost. Pa je donio najsigurniji izbor. Iskopao je rupu. Zakopao. Vratio netaknuto. I pogledaj implicitan argument. Nisam ti učinio štete. Predajem ti točno ono što si mi dao. Niti više, niti manje. Sluzi je u glavi to bila dovoljna obrana. Izvršio sam. Nisam ukrao. Nisam rasipao. Sve je tu. Primi i pusti me na miru. Samo što gospodar ne prima ovako. Njegov odgovor u Mateju 25, recima 26. i 27. jedan je od najkirurškijih u cijelom evanđelju. Zli i nemarni slugo, znao si da žanjem gdje nisam sijao i skupljam gdje nisam rasipao. Trebao si tada dati moj novac mjenjačima i kad bih došao, primio bih svoje s kamatama. Pogledaj retorički džiu-džitsu, gospodar ne poriče optužbu. Ne kaže vidi, pogrešno si me razumio, milosrdan sam. Uzima sluginu vlastitu opisu i koristi je protiv njega. Ako si zaista mislio da sam takav, onda je tvoje držanje bilo još nedosljednije. Ako si znao da tražim povrat, zašto nisi učinio ni minimum da bi imao povrat? Ako sam zahtjevan, kao što kažeš, tvoja pasivnost nema nikakve isprike. I tu ulazi detalj koji malo komentatora istražuje. Spominjanje mjenjača na grčkom, trapezitaj. Dolazilo je od riječi trapeza, koja je bila stol za kojim je mjenjač poslovao, stol za razmjenu. Trapezitaj su bili profesionalni mjenjači koji su primali depozit i plaćali kamatu. To je bila najsigurnija i najmanje uključujuća opcija moguća. Samo odneseš, položiš i kada se vratiš, podigneš s malom kamatom. Bez napora, bez rizika, bez aktivnog rada. Gospodar govori, ni to nisi učinio, ni minimum. Nisam ti tražio da budeš genijalan poduzetnik, barem si stavio u banku. Postoji dodatni sloj koji zaslužuje pažnju. Mojsijevski zakon u ponovljenom zakonu 23, recima 19. i 20. zabranjivao je kamatu među Izraelcima. Mogao si naplaćivati kamatu strancu, ali ne bratu po vjeri. Zato spominjanje mjenjača u ovoj paraboli izaziva drevnu raspravu. Nije da Isus preporuča zelenaštvo, nego koristi uobičajenu figuru u trgovini prvog stoljeća unutar grčko-rimskog svijeta u kojem se parabola odvija da iznese retoričku tezu. Teza nije idi uložiti u kamate. Teza je postojala je opcija s nultim rizikom koja bi ipak donijela neki povrat, a ti nisi učinio ni to. Presuda dolazi u nizu. Matej 25, 28. redak. Uzmite mu dakle talent i dajte ga onome koji ima 10 talenata. Ovdje se događa nešto što zbunjuje modernog čitatelja. Gospodar uzima talent trećega i daje ga prvome, upravo onome koji je već imao više od svih. Zašto?
Objašnjenje dolazi u sljedećem retku i jedna je od najpoznatijih i najpogrešnije shvaćenih rečenica u Evanđelju. Matej 25, 29. redak. Jer svakome koji ima, daće se i imat će u izobilju. A onome koji nema, oduzet će se i ono što ima. To je rečenica koja se pojavljuje i na drugim mjestima u Evanđeljima. Marko 4, 25. redak. Luka 8, 18. redak. Luka 19, 26. redak. 4 zapisa iste ideje. Nije omaška prepisivača. To je ponavljano načelo iz Isusovih usta. Ali što ono znači? Čitano izvan konteksta izgleda kao evanđelje prosperiteta. Tko ima dobiva više, tko nema gubi i ono što ima. Izgleda kao posvećena ekonomska nepravda, a nije. Kontekst razjašnjava da ovo ne govori o novcu kao stvari po sebi, nego o duhovnoj upravljačkoj sposobnosti. Tko koristi ono što prima, dobiva sposobnost za više. Tko ne koristi, atrofira ono što ima. To je zakon kraljevstva, a ne zakon tržišta. Funkcionira kao mišić. Treniraš ga, raste, ne koristiš, smanjuje se. Dar koji se ne vježba ne ostaje isti. Smanjuje se. Zato talent ide od onoga koji je zakopao prema onome koji je umnožio. Nije to nepravedna nagrada. To je priznanje da onaj koji zna učiniti da nešto raste, jest taj koji treba primiti da bi učinio da raste još više. Uprava kraljevstva ide u ruke koje su dokazale sposobnost obrađivanja. I tada dolazi kraj. Rečenica koja daje ime videu. Matej 25, 30. redak. I bacite beskorisnog slugu u tamu vanjsku. Ondje će biti plač i škrgut zuba. Tama vanjska. Na grčkom exoteros skotos. Skotos je tama, mrak. Egzoteros je izvana. Slika je nekoga tko je istjeran s gozbe, iz kuće, sa svjetla i sada je vani, u mraku, izvan zajedništva. To je jezik eshatološkog suda, posljednjeg kraja. Taj izraz tama vanjska pojavljuje se 3 puta u Evanđelju po Mateju. U Mateju 8, 12. retku, govoreći o onima koji su se smatrali nasljednicima kraljevstva, ali će biti izbačeni. U Mateju 22, 13. retku, u paraboli o svadbenoj gozbi, o čovjeku koji je ušao bez svadbenog odjela i bio izbačen van. I ovdje, na kraju parabole o talentima, o sluzi koji je zakopao ono što je primio. U sva 3 slučaja, ista slika. Netko tko se činilo da je unutra, a na kraju je stavljen vani. To je obrazac. Matej tuče po istoj poanti. I detalj koji boli. Sluga nije bio izbačen zbog krađe. Nije bio izbačen zbog rasipanja. Nije bio izbačen zbog aktivne izdaje. Bio je izbačen zbog neaktivnosti, zbog straha, zbog izbora pravne sigurnosti umjesto angažmana, zbog toga što je preferirao ne učiniti ništa, nego riskirati učiniti malo. Njegov grijeh je grijeh propuštanja pod nadzorom. Primio je, sakrio, vratio. To se, kaže parabola, tretira s istom ozbiljnošću kao izravna izdaja. Tu je upozorenje koje gotovo nitko ne razumije. Moralizirajuće čitanje nedjeljne propovjedi obično pretvara ovu parabolu u motivacijski govor. Iskoristi svoje darove, ne trači, učini da se nešto dogodi. I ti zaključci nisu potpuno pogrešni, ali oni su omekšali upozorenje, jer pravo upozorenje je o teologiji. O tome kako zamišljaš Boga, o tome kakvog gospodara misliš da će se vratiti. 3. sluga imao je određenu sliku gospodara. Tvrd, nepravedan, naplatitelj onoga što nije dao. I ta slika proizvela je strah, a strah je proizveo paralizu, a paraliza je proizvela sud. Druga dvojica slugu imali su istog gospodara, ali ga očito nisu tako gledali, inače bi i oni ostali paralizirani. Djelovali su sa slobodom, trgovali su, riskirali su, umnožili su. Razlika između izbačenog sluge i pohvaljenih slugu nije bila količina koju su primili. Prvi je primio 5, drugi je primio 2 i obojica su nazvani dobrim i vjernim istom rečenicom, riječ po riječ.
u Mateju 25, recima 21. i 23. Razlika je bila u unutarnjoj teologiji. Bila je u odnosu prema Gospodaru. Bila je u povjerenju koje oslobađa naspram straha koji zakopava. I zato je ova parabola između druge dvije unutar Mateja 25. Sjećaš se strukture? Djevice, talenti, ovce i jarci. Djevice uče da dolazak Gospodara kasni i tko se nije pripremio ostaje izvan. Talenti uče da tijekom tog kašnjenja ne može se stajati nepomično. Ovce i jarci uče da se na kraju računaju konkretni postupci, posebno oni koji uključuju bližnjega. Tri se spotiču na istom mjestu. Ljudi koji su se činili da su unutra, ali su na posljednjem sudu otkrili da nisu bili. Postoji još jedan sloj koji vrijedi zatvoriti. Istraživači židovstva prvog stoljeća primijetili su da ova parabola razgovara s drevnim očekivanjem o Izraelu kao upravitelju saveza. Izrael je primio Toru, proroke, hram, prisutnost. Bio je zadužen donijeti svjetlo narodima. I dio proročke optužbe, koja se pojavljuje u Izaiji, u Jeremiji, u Ezekijelu, upravo je da je Izrael zakopao ono što je primio. Zadržao je za sebe. Nije umnožio. Nije podijelio. Kada Isus pripovijeda ovu parabolu u utorak Velikog tjedna, sjedeći na Maslinskoj gori s učelice hramu, teško je u između redaka ne čuti riječ upućenu ne samo učenicima, nego i vjerskom vodstvu njegova vremena. Vama je povjereno čuvanje saveza. Što ćete predati kada se Sin čovječji vrati? I tu ono što je bilo specifično postaje univerzalno, jer sada onaj tko sluša parabolu više nije samo Izrael prvog stoljeća. To je svatko tko je primio nešto od Boga. I pitanje koje ostaje je isto. Što činiš s onim što ti je povjereno? Ne s onim što misliš da si zaslužio, ili s onim što bi htio imati, ili s onim što ti je nedostajalo, nego s onim što je sada u tvojoj ruci, u vremenu koje sada teče, prije nego što se Gospodar vrati. Parabola ne obećava Gospodara koji će opraštati neaktivnost, jer se činila sigurnom. Obećava Gospodara koji će tražiti angažman i uči da taj angažman počinje prije iznutra u slici koja se ima o njemu. Tko Gospodara vidi kao tiranina, skriva se. Tko ga vidi kao legitimnog vlasnika, velikodušnog, koji povjerava mnogo sposobnom sluzi, taj radi u miru, čak i preuzimajući rizik. I možda je upravo zato semantička povijest ove riječi toliko otkrivajuća. Talanton, koji je bio 30 kg srebra, bruto težina, težak depozit, postao je talent u našem rječniku u značenju sposobnosti prirodnog smisla za nešto. Promjena je ispraznila upozorenje, jer iskoristi svoje talente zvuči kao uljudan poziv, gotovo pohvala. Ali upravljaj onim što ti je povjereno, pod prijetnjom suda, druga je stvar. To nije poziv, to je zov. I upravo taj zov parabola u izvorniku upućuje. Završavamo gdje smo i počeli. Riječ koja je nastala iz ove parabole prešla je 1000 godina, promijenila je značenje, postala je laganija nego što je bila. Danas znači osobnu kvalitetu, urođen dar, prirodan smisao za nešto. I u toj transformaciji izgubilo se ono što je bilo najoštrije u tekstu. Da talanton nije bio tvoj, bio je depozit, bila je to teška odgovornost. Bilo je to veliko povjerenje nekoga tko će se vratiti tražiti račun. Parabola o talentima, u konačnici, ne govori o tome da budeš dobar u onome što radiš. Govori o tome kako se nosiš s onim što je stavljeno u tvoju ruku od nekoga tko ti je vjerovao. I središnje upozorenje, ono koje omekšano čitanje briše, jednostavno je i tvrdo u isto vrijeme. Strah koji paralizira također osuđuje. Neaktivnost nije sigurnost. To je izbor. I taj izbor ima težinu suda. Ako ti je ovaj video otvorio sloj parabole koji još nisi vidio na ovaj način, pošalji ga nekome tko bi također htio razumjeti. Ostavi like, pretplati se na kanal ako još nisi pretplaćen. Vidimo se u sljedećem.